Kako ste? Dobro! Što si došao ovdje? Jesam! Dobar rad! Poštovani, dragi gledatelji, lijepi pozdrav iz centra grada Rijeke za riječkog karnevala. Evo, poštovani gledatelji, lijepi pozdrav sa riječkog karnevala ovdje. Ja još trenutno nisam maskiran, ali budem. Poštovani gledatelji, dobrodošli. Evo, pratite program uživo Goranske zabavne televizije. Evo, putem mojeg Facebook profila pratite ovdje. Ukratko, malo pogledamo riječki karneval ove godine. Živjeti! Još javiti kasnije u program. Ovo je tek početak, samo da vam dočaram da se ovdje danas nalazim na riječkom karnevalu ovdje u centru grada Rijeke na Korzu. Nakon Škrljeva, nakon Kukuljanova gdje sam bio, ovo je najljepše mjesto. Evo. Vidimo se kasnije, poštovani gledatelji. Uživajte. Pozdrav sa riječkoga Korza. Cijeni i dragi poštovani gledatelji, evo javljamo se opet sa riječkog Korza, riječkog ovdje karnival. Ovoga puta se javljam ovdje iz jednog obližnjeg kafića ovdje na Korzu. Malo sam odlučio maknuti se iz gužve, odmoriti uz kapućino ovdje, evo. Sam na riječkom karnevalu. Cijenjeni gledatelji, vidite vi tu
tu sa samoga Korza mi moramo pratiti ovaj riječki karneval, moramo pratiti na televiziji zbog velikih gužva što se ne možemo probiti tamo na Korzu, moramo pratiti na televiziji i tu u samoj Rijeci, veoma zanimljivo. Veoma zanimljivo tamo na samom Korzu, tamo dalje, veoma smo blizu. A ako ćemo sve detaljno vidjeti, moramo i ovdje gledati na našoj televiziji, kanala RI, moramo ovdje gledati, ako ćemo sve detaljno vidjeti. Evo, poštovani dragi gledatelji, ja sam s vama u programu u eteru Goranske zabavne televizije, ovdje u centru grada Rijeke, na Riječkom Korzu. Došao sam na Riječki karneval. Budi što želiš. Idemo još malo pogledati tu na našu televiziju, na naš kanal RI. Pošto se naša kamera ne probija tamo iznad na Korzo, idemo još mi pogledati ovdje. Također možete pratiti na mojem Facebook profilu direktan prijenos službenog kanala Riječki karneval. To možete stalno pratiti. Evo, tu smo se udaljili malo od centra Korza, gdje je manja gužva, ovdje u obližnji ovaj kafić. Evo ga, cijenjeni dragi gledatelji. U Rijeci smo i moramo na televiziji gledat karneval. Ali evo, sada čujem. Sada ću ja vama, dragi gledatelji, imamo balončiće. Sada ću se ja ovdje malo zamaskirati u jednu masku broj 1. A vidio sam ovdje u Rijeci ima na svakom čošku štandovi za oslikavanje lica. Međutim, doći ću i do tamo. A dok ne dođem do tamo, dok ne dođem do tamo, evo. Odmah smo ljepši, odmah smo privlačni za riječki karneval, odmah smo ljepši. Ovdje još imam i malo opreme, boje za oslikavanje lica, još zapakirane stoje. Evo, koje sam kupio još u Delnicama, u trgovini Lidl. Evo ga. Tu još imam. I sprejevi za kosu, lijepe boje, prekrasne, evo. Sprejevi za kosu, lijepi, prekrasni, boje za oslikavanje lica, kako se to kaže, stručno face painting. Evo, cijenjeni gledatelji, pozdrav svima. Mogao bi se ja malo sad oslikavati lice, ali ja bi se radije pridružio tamo onim štandovima. Ima ih oko 150 sigurno. Tako da ću ja sada ovo svoje lijepo spremiti.
I evo, u prvom dijelu javljanja uživo u programu ste mogli vidjeti prvi dio sa riječkog korza, kako traje, kako je u tijeku karneval. Svaka grupa ide, jedni idu, drugi dolaze. Evo, ima tu i poznatih naših djelnica iz udruge Mesopusno društva Pauše, ima i grobnički dondolaši. Njih sam spomenuo zato što sam ja nedavno vidio u djelnicama, su bili grobnički dondolaši. Imao sam čast i zadovoljstvo ih ovdje sresti. Danas, evo ga. Evo, cijenjeni, poštovani, dragi gledatelji. Budite još malo strpljivi, još 2-3 minutice dok popijem kavicu i onda izlazim van, idem na prošetati ovim korzom, gledati karneval, naravno, i biti ćemo u programu cijelo vrijeme, tako da ne pratim samo ovdje na televiziji. Ono kad dođem u, da mislite, dođem ovdje u Rijeku, dođem na korzo i ja sjednem u obližnji kafić i gledam karneval na televiziji. A to sam mogao i u Lučicama doma. No, da skratimo priču. Kavicu smo popili, platili, tako da možemo sada ići dalje. Malo zabavljati narod ovdje i uključiti se u ovaj karneval. Imamo tu balončića, evo ga. Sada sam baš u skladu. Malo prije sam na cesti pronašao, vidite ovu bočicu, ovu dječju bočicu sam pronašao tu negdje oko korza na cesti, to je nekom djetetu ispalo, roze boje, ne znam što ću s time, meni ne treba. Evo, imamo dojavu sad, poštovani gledatelji, da upravo je, da su naši Mesopusna društvo Pauše stigli u Delnice, ovdje, pardon, iz Delnica su stigli tu u Rijeku. Opet ćemo naravno pogledati na televiziji, jer dok mi dođemo do tamo, makar imamo 100-200 metara do tamo, do centra Horza, već će nam paušatovci proći. Tako da ćemo pogledati. Mesopusno društvo Pauše. Evo, cijenjeni, poštovani gledatelji, dok mi dođemo do tamo ravno, dok mi izađemo sad i dođemo skroz tamo na centar Korza, naši pauše iz Delnica, Mesopusna udruga će lijepo proći. Evo, stoga idem ja lijepo svoje stvarčice pokupiti i... Evo ga, poštovani i dragi gledatelji, izašli smo vanka, sada idemo napokon na svježem zraku, unutra dok sam bio u kafiću, kao da sam bio u nekom tunelu.
Evo ga, cijenjeni, dragi, poštovani gledatelji, prijatelji. Sad sam ja se priključio karnevalu sa maskom, jer bez maske nisam dio toga. Lijepi pozdrav, dragi Gorani, dragi Delničani, ovdje sa Riječkog Korza. Tu je manja gužva. Šetat po našem korzu ovdje. Veoma lijepi, prekrasan sunčan dan, tko bi rekao. Ovdje u rijeci je vruć, toplo. Ne puše nam bura i tako. Budi što želiš, dođi na riječki karneval. A ja želim biti ministar vanjskih poslova. I to za uvijek. Zezam se malo. Znači, budi što želiš. Dođi na riječki karneval ovdje. Karneval se već privodi kraju. Evo, poštovani gledatelji, došli smo do jednog štanda ovdje za oslikavanje lica. To je prvi štand ovdje, naravno, koji sam vam sad prikazao dok smo u programu, jer tih štandova sam ja danas vidio puno, ali to dok nismo bili u programu. Ovdje se nalazi štand za oslikavanje lica. Ovdje ima mnoštvo, širok spektar boja, više nego što ih ja imam u torbi. Evo ga, cijenjeni, poštovani gledatelji, idemo mi. Evo, vi koji ste se tek sad uključili u program, nalazimo se na Riječkom Korzu, grad Rijeka, Primorsko-goranska županija, Riječki karneval 2017. godine. Iznenadit će nas. Vi kad se spredi, recite nama dvojici da začepimo Labrnje, i vi kako začepite Labrnje, škrujevske vaškere da vidimo. Vidite vi to? Bolje ovdje. Škrljevo, škrljevo. Ja sam bio na Škrljevu jučer i prije dva dana, cijeli gledatelji, sam bio na Škrljevu. Veoma lijepo mjesto, lijepi grad. I grad Škrljevo i grad Kukuljanovo, dva grada. Aha, pa, ideš, idemo parti. Skroz ste živahni, kao da ste svi drogirani. Oni nisu još primijetili da se je glazba pokrije. Ali od heroina, ne zbog toga. Malo življe sad. Odpustite taj alkohol u sebi. Znamo da ga imate. I sad, kulminacija, ekstaza, veliki finale. Kužiš, kako ne, kako ne. To manja čekaj za ga ovdje. Oni ga izvuku van. Zaboravili da ovo bajka, ovo nije porno film, ovo je bajka. Evo ga. Mi očekujemo jedno, dobivamo drugo. Evo, cijenjeni gledatelji.
Miriše kokice ovdje. Idemo mi našim korzom prošetat. Sada ste i sami vidjeli kako se je teško probiti tamo na cestu u povorku gdje idu sve maškarane grupe. To najbolje možemo na televiziji pratiti. Sad možemo otići u drugi kafić i na drugom televizoru pratiti program kanala RI ili na YouTube-u kanalu, ali to nije to ipak, jer nemo iz ovog centra grada Rijeke da mi gledamo na televiziji, a ovdje nam je pred nosom. Evo ga, pola korza, prazno, nije nikog. Tu nam ni gužva takva. Nedjelja, pola trgovina u Rijeci zatvoreno. Evo, malo prije sam išao ovdje u ovaj Food City kako bi si kupio sendvič, a ovdje gužva. Gužva da ne može biti veća gužva. I onda sam odustao i prošao ča tamo u drugu Piko trgovinu u jedan drugi sendvič i gotovo. Evo ga. Cijenjeni gledatelji, došli smo do drugoga štanda za oslikavanje lica. Štand broj 2. A dok broj dođemo do štand 150, zezamo se. Za samo 20 kuna, različite motive. Već si možemo odabrati sliku koju želimo imati original na našem licu. Možemo si odabrati, a možemo i smisliti neku svoju koje nema ovdje na popisu. Mnoštvo boja u jednom koferu ovdje, putničkom i tako. Evo nam još jednog standa, već broj 3. Zaslužili si vam veliki aplauz, gledajte kako je prekrasna. Za oslikavanje lica. Evo ga. Na jednog ću svakako ja doći, na jedan stand. Jer mi je to veoma lijepo, zabavno i prekrasno. Maškara koliko ćeš i van povorke ove glavne. Evo štand broj 4 za oslikavanje lica. Pogledajte vi ovo, kad bi tako bilo u delnicama bilo bi super.
cijeloj Primorsko-goranskoj županiji koji nas gledaju. A vi koji nas gledate iz drugih krajeva Republike Hrvatske, vi koji nas gledate iz drugih država, evo, grad Rijeka, Primorsko-goranska županija, Riječki karneval 2017. Ajmo mi najaviti budi što želiš. Maškare, makar, četiri godišnja doba. Udruga Bakarske maškare nastavlja tradiciju maškaranja u Bakru koja sliže u daleku prošlost. Generacije Bakrana neprestano se maškaraju, udruga broji 100 članova, a u programu djelovanja tijekom cijele godine sudjeluju u priređivanju raznih kulturno-zabavnih događanja, čime pridonose očuvanju tradicije maškaranja primorskog kraja. Kao domaćin aktivno učestvuje svake godine u završnici maškaranog relija Paris Bakar, te svih maškaranih zbivanja na području Primorsko-goranske županije, Republike Hrvatske i inozemstva. Na međunarodnom riječkom karnevalu sudjeluje od samog početka, te time uvelike pridonose očuvanju tradicije primorskog kraja. Ovo leto odlučili su se predstaviti sa maskom 4 godišnja doba. Koje možemo odabrati za naše ulice. Sad ću ja ovako tražiti jedan slobodan prostor ovdje. Malo ćemo pričekati. Bit ću s vama uživo ovdje u programu dok dođem na red za oslikavanje lica, tako da vidite i vi kako će se to odvijati. Od 20 kuna jednu jednostavniju. Slabo se vidi, ali dečke vole. Koje boje? Može i zelene malo. Može. Zelene? Da. Može i kombinacija crne, to vi već znate. Malo zakrsnuta bajka. Neće maštani. Evo, radi gledatelji.
tijeku je oslikavanje lica ovdje. Ove godine ova prekrasna čura koja je gore na vrhu, na Olimpu, kraljica riječkog karnevala, Elaje Filipović. Sad ćete vidjeti kako će meni se oslikati ovdje. Članica je njihove karnevalske udruge, pa se naravno moraju i oni pohvaliti da je ovo leto ona da. Njihova, može, može. Odnosno naša kraljica riječkog karnevala. Veliki aplauz! Imamo i ovdje znači iz lijepa koreografije pa ćemo to vidjeti. Tako da možemo ispratiti kraljicu, a onda ćemo pogledati što ste nam pripremili ove godine. Kraljica koja mandata stiče uskoro, ali će karnaval doći u srcu. Berlica sam pasivam ovo za Goranske zabavna televizija. Bora, evo. Odmah vidim tu, tako je. Odmah se vidim. Može i to, evo. Gotovo, super. Evo, samo malo gledatelji da malo... Evo ga. Ista, vidimo se. Hvala puno. Evo, cijenjeni, dragi, poštovani gledatelji, evo, upravo sam, evo, oslikao lice, eto, za 20 kuna, evo, lijepi motivi na licu od vrhunskih umjetnika, evo, veliko mi je čast i zadovoljstvo da sam ovdje sudjelovao. Evo, cijenjeni, poštovani gledatelji, zahvaljujem se puno, svim oslikavačima ovdje. A posebno se zahvaljujem, evo, ovom tu odjelu štanc, što mi je lijepo teta oslikala lice. Dobar dan. Zahvaljujemo se još jednom ovdje na oslikavanju u ovoj tu gospođi. Zahvaljujemo se ovom odjelu oslikavanja lica ovdje na Korzu pored
poslovnice, bombonjere Kraš. Zahvaljujemo se pored bombonjere Kraš. Evo ga, cijenjeni poštovani gledatelji, kako imam lijepo oslikano lice, lijepi motiv, veo sam lijep i prekrasan, vidite, evo, zelena boja, boja Gorskog Kotara. Evo ga. Poštovani dragi gledatelji, baš uz ovu maskicu, uz ovu maskicu lijepo pristaje i ova boja na licu. Evo ga. Ne, dragi gledatelji. Ja se nadam da sam vas ovim dijelom i zabavio u programu, nasmijao. Evo. Ovdje sam našao slobodno mjesto, pa sam išao ovdje na ovaj odjel oslikati lice. Naravno, ja se zahvaljujem i svim drugim odjelima ovdje za oslikavanje lica. Zahvaljujem se svima. Znači, ujedno se zahvaljujem svima ovdje. Ovaj odjel broj 2. Za oslikavanje lica pored Zagrebačke banke ovdje u Rijeci na Korzu. Pogledajte kako sam lijepo oslikao lice tu na jednom od štandova za oslikavanje lica. Mi je jedna cura, to jest jedna teta, oslikala lice. Evo, tu se nalazi mnoštvo štandova za oslikavanje lica. A ja sam upravo ovdje ravno gdje sad gledate, tu gdje je ova sa kapicom, jedna teta s kapicom crvenom, crven kapica, tu sam ja oslikavao lice. Odnosno, nisam ovdje oslikavao, sad sam se malo zeznuo, oprostite. Ovdje sam, evo, ovdje, na ovom tu štandu, broj 3. Pored bombonjere Kraš. Pored bombonjere Kraš ovdje. Evo, vidite, poštovani gledatelji. Malo skrenimo pozornost tu na sredinu naše povorke, karnevalske povorke. Idu nam neki novi.
učesnika Panevačke grupe. Maška je Kukuljanova od Čengiska. Evo ga, Kukuljanovo, ja sam bio tamo. Cijenjeni i poštovani gledatelji, pratite program Goranske zabavne televizije, Riječki karneval Primorsko-goranske županije. Tamo s one strane nam je poprilično velika gužva, tako da mi idemo tu na ovu stranu gdje je manja gužva i onako se ne možemo svugdje probiti kao TV kamere kanala RI, jer je to malo nemoguće. Evo, cijenjeni poštovani gledatelji i dragi prijatelji, vidite kako sam lijep, fora, pretrasan. Naši oslikavači lica i dalje rade kao što su to radili malo prije i na meni. Kao što su to radili na meni oslikavači lica, tako su lijepo, prekrasno mi ovo tu oslikali, tako sad oslikavači rade i dalje. Rozi, roze, maškare, prekrasne. Evo idu nam i grobnički dondolaši koji su bili u Delnicama nedavno. Čujem ja po zvonima već, tko je to? Čujem ja po zvonima. Biciklisti, dobar dan. Evo nam zanimljiv detalja ovdje. Siromah sam, ali volim da živim. E, to je super. Na biciklima. Na biciklima. Ovdje imamo i zimske gume čak. I da danas ubrane. Idemo za biciklistima. Evo, odu biciklisti u gužvu, odu oni u gužvu tamo. S Bogom. Evo nam još jednog lijepog štanda za oslikavanje lica sa nekim dodatnim motivima. Hvala vam na vašoj originalnoj Amerika maske. Na
Mogao bi ja još jedno, Mićo, slikat lice. Jedno, jedna slika preko druge. Ali dovoljno je na jednom mjestu. Ako bi još išao sad na drugi štand, morao bi ovo slica maknuti. A mnogi i to rade jer im je zabavno i fora. Idemo mi malo. A još malo strpljenja da nas se maknu simbeliše. Evo nas, konačno smo se malo došli tu. Pogledati još malo sa riječkog karnevala. Morate tu spredati pozornicu stat. Znači, šta, oni puše, mi pijemo, a? Evo ovdje, na pozornici se nalazi naš voditelj riječkog karnevala. Ovaj tu desno u žutom, ovaj u žutom ovdje i ovaj u crvenom. Ali dok nas ne predstavimo, ja ću samo vikat, legalizirajte marihuanu! Dva voditelja ovoga riječkog karnevala. Evo, cijenjeni i poštovani gledatelji, polako privodimo kraju ovaj današnji program. Ja se nadam da vam je bilo jako lijepo podružiti se ovdje u eteru na riječkom karnevalu. Po prvi puta ove godine uživo. Međutim, ja sam prošle godine za vrijeme riječkog karnevala bio doma. Nisam bio ovdje, samo sam gledao na televiziji, tako da, evo, ove godine je to nešto novo. Evo, poštovani gledatelji, već je 4 sata i 22 minute, a mi smo pri kraju našeg programa, evo, naš sat ovdje. Iz režije prikazuje da je već 4 sata i 22 minute, nedjelja 26. veljače. Budi što želiš, riječki karneval 2017. Cijenjeni poštovani gledatelji, uživajte i dalje u programu vaše omiljene televizije. Uživajte vi i dalje u programu. Ja vas lijepo pozdravljam ovdje. Još jednom pozdrav, dragi Delničani, dragi stanovnici Gorskog Kotara i cijele Primorsko-goranske županije. Lijepi pozdrav ovdje iz centra grada Rijeke, sa riječkoga korza, sa riječkoga karnevala. Pripremajte se polako za iduću godinu, za idući karneval. A uskoro nam u utorak završavaju ovi dani, maškarani dani, kada se spaljuje faštik, meso pust,
pašnik se spaljuje svugdje u svim gradovima Republike Hrvatske i onda počinje korizma. Onda je korizma, vrijeme odricanja. Onda smo gotovi s maškarama i počinje korizma. I to za dva dana počinje korizma, evo. Polako se pripremajte za sljedeći karneval druge godine, jer će biti veoma prekrasno i zabavno isto kao i ove godine. A ja ću se iduće godine još bolje pripremiti nego što sam se to pripremao ove godine. Jer sam evo, išao sam u još jedna mjesta. Bio sam tu u Škrljevu, Kukuljanovu, u dva poznata gradića u Primorju, blizu rijeke. Bio sam malo u maškarani pohod. Oni stari običaji kad se ide po kućama i malo evo. Već sam upoznao taj kraj. Ljudi su dobri, ljudi su darežljivi. I na Škrljevu i na Kukuljanovu, evo. Pa svi vi koji me pratite sa Škrljeva, sa Kukuljanova. I ne samo od tamo, nego iz nekih goranskih mjesta. Skrad, Fužine, Lokve, Vrbovsko. Jer sam također bio i tamo. Sad vas izravno pozdravljam, evo. Ovdje sa riječkog korza, s ovog karnevala vas izravno pozdravljam i veliko mi je čast i zadovoljstvo da me sad ovdje možete vidjeti. Mnogi ste me pitali kad sam tako obilazio kuće, budeš išao na karneval? Evo budem, evo sad vidite da sam ovdje na karnevalu. A svi vi koji niste, kažem, možete pratiti putem službenog YouTube kanala Riječki karneval. I naravno nešto možete pratiti preko mojeg osobnog Facebook profila, a kasnije će se ove video snimke stavljati i na YouTube kanal, evo, Goranske zabavne televizije. A vi uživajte uz program. Hvala što ste bili s nama. Na kraju smo ovog srećeg dijela ovih novosti tu povodom Riječkog karnevala. Vidimo se, cijenjeni gledatelji, do godine. Zezam se. Možda se vidimo još i u četvrtom video prilogu. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vidimo se. Ćao! Hvala, gledajte mu guzbu, bili ste super, bravo, bravo, bravo.